Selma Salman je osoba koja je uporna i koja ono teži ka nekim velikim ciljevima, ali isto tako, ne znam, svi kažu Selma Salman je najuspješnija mlada umjetnica. Ja sebe apsolutno ne smatram uspješnom u tom nekom kapitalističkom smislu, nego smatram da sam ja još u tom nekom procesu uspijevanja. Moj najveći uspjeh je taj kad ja imam neki, dobijem respekt od svoje mahale. U mom slučaju je u stvari bilo jako zanimljivo da prođem kroz sve te faze diskriminacije. Prvo što dolazim iz romske sredine, drugo što sam žena, treće što sam ja umjetnica, tako da imam tu kao šlag na torti i ti se konstantno boriš sa svim tim fazama opstanka. Romska djeca u stvari idu u školu, samo da recimo problem nastaje tokom 5. i 6. razreda osnovne škole, kada već su u problematici ekonomskog preživljavanja. E tad marš u školu, projekat im nudi stipendije koje pokrivaju jedan dio školovanja, znači za, ne znam, za osnovne stvari, ali isto tako pored stipendija djeca dobivaju i moje mentorstvo i mentorstvo Dragice Bijuković, s kojim radim već par godina na ovom projektu. Trenutno imamo 12 djece koje dobivaju stipendije, od toga 10 djevojčica i 2 dječaka. I to je mjesto u stvari gdje će se dešavati više nekih umjetničkih događaja, kao i mjesto i prostor za edukaciju. Osim što će biti izlagački prostor, bit će i multimedijalna biblioteka gdje će djeca moći da rentaju laptope ili ne znam tablete za online školu. I moći će da podignu knjige, znači knjige za čitanje, za usavršavanje, znači i umjetničke knjige i ne znam i riječnike i svašta nešto. I mnogo se radujem tome, mislim da mi je ovo nešto, mislim taj studio nešto sam ja od uvijek htjela da imam. I jedan od mojih najvećih uspjeha je taj kad se vratim na kombiju, na mom kombiju koji koristi moja porodica za svoj privatni biznis, kad oni napišu Selma Salman je Tito.